zabavni dana i događanja. Svake nedjelje tijekom ljetnih ovih mjeseci sve do kraja slatinskog ljeta 28. ljeta 2011. Ovdje iza mene je Open i Maja iz Slatine. Molim jedan pljesak za njih. Nekolicina njih je ovdje. Evo ovdje i mentorstvo Radojka. Evo, u ime svih malih i velikih suncokreta, ja se zahvaljujem na ovim priznanjima. Očekujemo dobru posjećenost kao i proteklih godina, a večeras vam želim dobru zabavu i druženje i proglašavam Slatinsko ljeto otvorene i upućujem čestitke svima koji su dobili priznanja za sudjelovanje u akciji Volim Hrvatsku. Kraj je drvo javora, onu tušnu frišu snak.